predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, a dan poslije i SDP-ovog Zorana Milanovića. Županija nastavlja pomagati svoje najmanje razvijene općine, poziva za besplatno dopunsko osiguranje. Hrvatske televizije. Kako se bliže izbori, tako se počinju gomilati i hodočašćenja predsjedničkih kandidata raznim dijelovima Republike Hrvatske, pa tako i krajnjem jugu. Miroslav Škoro svoje je već obavio, a uskoro nam stižu Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović. Aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ima apsolutnu podršku županijskih, ali i gradskih i općinskih organizacija HDZ-a, čvrsto poručuju lokalni pripadnici te stranke već mjesecima unaprijed. Kao što smo prije 5 godina pomogli predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović da postane predsjednica Republike Hrvatske, tako ćemo to i ovaj put napraviti. Uvjeren sam u dobar rezultat. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je najbolji kandidat koji se do sad u medijima pojavljivao kao mogući kandidat za predsjednika, predsjednicu. Smatram da ona treba nastaviti svoj mandat i mi ćemo u našoj stranci, ja vjerujem i većina žitelja na jugu Hrvatske, dati potporu gospođi Kolindi Grabar-Kitarović za novi mandat. A gospođa Grabar-Kitarović na krajnji jug Hrvatske stiže vrlo izvjesno 6. prosinca na dan Dubrovačkih branitelja, barem se tako šuška i to sve glasnije. Naime, službena potvrda dolaska još nije došla, no ona je obećanja, kažu, itekako dala. Hvala i vama isto tako. A samo dan nakon Grabar-Kitarović u Dubrovnik stiže SDP-ov kandidat Zoran Milanović. On je u našoj županiji već bio, obišao je Korčulu, a teren za Dubrovnik pripremao mu je predsjednik Socijaldemokratske partije Davor Bernardić. Zoran Milanović je kandidat za kojeg sam potpuno uvjeren da će pobijediti na sljedećim predsjedničkim izborima i vratiti funkciji predsjednika jedno dostojanstvo i integritet kojeg je nažalost ta funkcija izgubila u zadnjem mandatu Kolinde Grabar-Kitarović. Milanović je dan prije Dubrovnika u posjetu neretvanskom dijelu županije, a šuška se kako županijska organizacija SDP-a za njegov dolazak i zajednički skup u Dubrovniku priprema i 2 autobusa s kojima će članovi i simpatizeri iz drugih dijelova županije doći na skup. Ja u toj stranci se mogu pojaviti, ona mi pomaže. Podsjetimo i kako je prvi potencijalni predsjednički kandidat koji je posjetio Dubrovnik bio Miroslav Škoro, koji je na Pilama organizirao druženje s građanima u nedjelju 23. studenog. Štrajk ide dalje, naime prosvjetni djelatnici